Lijep pozdrav, dragi učenici. Nakon figura dikcije, figura riječi i konstrukcije, slijede nam figure misli, pa ćemo vidjeti koje će i kakve će to figure biti. One su naime zasnovane na prenesenom značenju, ali se ono odnosi na širi smisao onoga što je rečeno. To su poredba, antiteza, gradacija, ironija, hiperbola, litota, oksimoron i paradoks. Poredba, već ste zasigurno čuli za nju i koristili je u brojnim primjerima, ona označava uspoređivanje na temelju zajedničkih osobina. Antiteza je posebna vrsta poredbe koja se zasniva na suprotnosti. Povezuju se dvije riječi, odnosno antonimi, ili izrazi suprotna značenja. Usporedite potom dva niza pojmova s obzirom na čitatelja. U prvom su pravi izrazi, a u drugom ublaženi, to jest upotrijebljena je litota. Izrazi su sljedeći. Lako je, nije teško. Opasno je, nije bezopasno. Laž je, neistina je. Glupi ljudi, ljudi nevelike pameti. Hiperbola označava preuveličavanje radi naglašavanja emocionalnog stava, ali tota je svjesno slabljenje izraza. Izraz koji se rabi suprotan je ili slabiji od onoga na koji se stvarno misli. Služit će se fotografijama i primjerom, prisjetite se definicije gradacije. Ovo su sljedeće fotografije, a ovo je tekst iz pjesme Svakidašnja jadikovka Tina Ujevića. I nema sestre ni brata, i nema oca ni majke, i nema drage ni druga. Ovdje je riječ o postupnom jačanju, odnosno slabljenju dojma. Ako je riječ o postupnom jačanju, riječ je o uzlaznoj gradaciji ili klimaksu. Ako je slabljenje, to je silazna gradacija ili antiklimaks. U gradaciji moraju biti najmanje tri pojma, što vidimo iz priloženih primjera. U njezinoj središtu uvijek neko uspoređivanje ili isticanje. Ironija je izražavanje putem suprotnosti, dakle misli se suprotno od onoga što se kaže. Tako recimo možete uočiti ironiju u stihovima Ivana Česmičkog Prosperu. Koliko te Prospere volim, teško ti saznati nije. Kad želim da se zemlja odeš u nebo, što prije. Nadalje, služeći se pojmovima u paru, napravite novi pojam. Recimo imate primjere živ-mrtav, pa je recimo novi pojam živi-mrtvac. Tako ćete napraviti oksimoron, to je stilsku figuru koju neki nazivaju oštroumnom ludošću. Imate pojmove vatra i led, zima i ljeto, toplo i hladno, te crno i bijelo. Potom odgovorite na postavljeno pitanje. Što vas iznenađuje ili zbunjuje u sljedećim rečenicama? Znam da ništa ne znam, poznata Sokratova izreka. Zatim rečenica, okovi su krila da se brže leti, Silvija Strahimira Kranjčevića. Razmislite i samostalno odgovorite na postavljeno pitanje. Koja je razlika između oksimorona i paradoksa? U oksimoronu novi se pojam stvara spajanjem protuslovnih pojmova, a u paradoksu izriče se misao koja je u sebi naizgled protuslovna ili suprotna općem mišljenju. Također, u oksimoronu je još jedan pojam uvijek u doslovnom, a drugi u prenesenom značenju. Isto tako, oksimoron se realizira u obliku skupa riječi, to jest najčešće pridjeva imenice, pa smo tako mogli imati živi mrtvac, vatreni led i sl. Ovdje imamo recimo primjere javna tajna, gorki šećer, slušati tišinu itd. Paradoks se inače izriče u obliku rečenice, pa tako imamo rečenicu kraj je uvijek početak iz pjesme Početak Jure Kaštelana. A ono što je zajedničko i oksimoronu i paradoksu, to je činjenica da kada se pojave u tekstu, i jedan i drugi izazivaju iznenađenje kod čitatelja i traže dodatno tumačenje, čime se naravno svraća pozornost na taj dio teksta. Kako bismo provjerili vaše razumijevanje stilskih figura kao i cjelokupne strukture lirske pjesme, molim vas da pristupite interaktivnom kvizu na ovoj poveznici ili skeniranjem ovog QR koda, te pokušate odgovoriti na sva postavljena pitanja. Dragi učenici, šaljem vam lijep pozdrav!